Dakle, prije svega ono što moram naglasiti ovdje u ovoj prigodi je složenost provedbe ovog procesa uslijed izostanka zakona i stoga mi je neizmjerno žao da naši saborski zastupnici jučer nisu prepoznali važnost donošenja izmjena i dopuna ovog zakona o obnovi, jer ona samim time usložnjava i sami proces provedbe ove aktivnosti, a to je uklanjanje objekata koji su oštećeni. Naime, mi smo ovdje morali primijeniti zakon o civilnoj zaštiti i provesti mobilizaciju tri tvrtke TGT Adriatic, Mamut i Braniteljsko-građevinska zadruga iz Osijeka. Dakle, a to se provelo po modelu stožer civilne zaštite, odnosno civilna zaštita ima u svom katalogu građevinske firme koje posjeduju sposobnosti, koje mogu uzeti taj posao, odnosno koje mogu obaviti taj posao. Isto tako, nakon ove faze gdje se mobiliziraju te tvrtke, provešće se postupak javne nabave za nastavak cjelokupnog procesa uklanjanja objekata koji su oštećeni do te mjere da se moraju ukloniti. Dakle, mi smo danas započeli ovdje u Petrinji, kao što ste mogli vidjeti, objekte koji su do te mjere oštećeni da sa svakim novim potresom ugrožavaju sigurnost života i zdravlja ljudi, ali ugrožavaju i objekte koji su u njihovoj neposrednoj blizini. Dakle, započeli smo taj proces danas ovdje u Petrinji. Angažirat ćemo još tvrtki koje će započeti isti taj proces i u Sisku i u Glini, ali i u obiteljskim kućama po mjestima koja su na ruralnom dijelu ove županije. Ja očekujem da brojevi kad jedan puta budu da odavde svoj posao u kontinuitetu i očekujem kako se paralelno ruši, da se paralelno i gradi. I strojevi kad su došli, više nema izlaska van Petrinje. Znači, nema gradilišta, ovo će postojati od prvog dana, kad su prvu ciglu odvezli i prvu šutu odvezli, pa do, ne znam, daljnje Petrinje. Hoće li to biti danas, jer sad se nastavlja i radi? Ne, to je procedno što je bilo kad je bilo. Ja mislim da ovo nije prestala, ja mislim da je ovo ozbiljan posao i da su oni bili danas ozbiljni ljudi i da su ovdje ozbiljni izvođači koji moraju raditi svoj posao po nalogu struke i po svemu onome što struka zahtjeva, jer ovdje sigurno imamo izvođače, imamo nadzor i imamo politiku koja je odredila na kraju smjer. Ima zadatak koji je za povijesni odredi. Mi smo u povijesnoj katastrofi i onda sad sanjao sam jučerašnji dan da se zakon donese i da možemo ljudima reći šta je crveno, šta je žuto, šta je zeleno. Šta mogu reći? Šta mogu reći? Ko je kriv? Pa ja bi prvi bio valjda na svijetu koji bi volio napustiti zemlju. Ali ne mogu. To smo očekivali od jučerašnjeg dana. Da li propisavanje, da li odluku ili da imaju rješenje, da nemaju rješenje. I da se bave sa po meni marginalnim stvarima kad imamo katastrofu. Ok, hvala vam.